participacija poduzetnika i sudjelovanje građana u projektu. Prije svega što se poduzetnika tiče, očekujemo donaciju u vidu materijala koji nam je potreban, a to su palete kao reciklirajući materijal i gume, iskorištene gume. I u tu svrhu već smo osigurali 70 paleta. Nadamo se da ćemo još osigurati da možemo imati sasvim dovoljno za svu onu opremu koju planiramo tamo napraviti. Dakle, palete smo osigurali od tvrtke Ekokortek. A evo, dakle, pozivam onda i građane da nakon što se to postavi, da i oni uzmu svoje učešće, budući da u projektu i oni moraju sudjelovati i sa idejama, ali i sa aktivnostima u smislu bojenja, postavljene opreme i drvenog dijela i guma. Tako da evo, na opće zadovoljstvo i opći interes i grad i građani će ostvariti jednu značajnu suradnju na tom projektu.